Hrvatska 1. siječnja 2023. zamjenjuje kunu euro. Pizza? Može, sendvič. Može, izvoli, naravno. Ej, a što s kunama kad dođe euro? Treba ih zamijeniti. Ništa jednostavnije. Najlakša zamjena. Uplatite kune na svoje račune i one će 1. siječnja biti automatski zamijenjene u eure. Sve o zamjeni kune u euro saznajte na euro.hr i besplatnom telefonu. Od 1. siječnja, euro, naš novac.